ja sam osoba koja je tokom godina često bila pitana o, o procesu obrazovanja o školama koje sam ja pohađala i vrlo često sam zapadala u grešku govoreći kako sam ja bila dijelom inkluzivnog obrazovnog procesa ja doista jesam pohađala redovne škole, ali iz ove perspektive gledano, ja sam bila u procesu integracije, a ne inkluzije. Zašto? Zato što literaturu koju je trebalo nabaviti, pročitati, iz nje nešto naučiti, meni je čitala moja majka, nekad po 12 sati dnevno. Mobilitet, Kretanje samostalno mi je obezbijedila, dakle, kurs za mobilitet mi je obezbijedila organizacija slijepih kroz svoj projekat, pa sam bila u stanju sama ići u školu i na fakultet. Država za moje obrazovanje nije uradila ništa. Ja sam bila ta koja je nastavnicima za koje moram priznati da su jako otvoreni bili prema meni, ja sam bila ta koja im je govorila na koji način da provode nastavu kako bi ona i meni bila pristupačna. Ja sam bila ta koja je govorila da ono što, treba, što je napisano na tabli treba pročitati jer nema drugog načina da ja razumijem, shvatim i zapišem na svojoj brajevoj mašini to što piše na tabli. I sve to je u stvari bila integracija, a ne inkluzija. Da je kojim slučajem moje obrazovanje bilo podržano od strane države, pa mi država obezbijedila brajevu mašinu adekvatnu, a ne onu koja pri pisanju prelazi, preskače po tri slovna mjesta, jer organizacija koja mi je dala tu mašinu bolju nije imala da sam dobila servis podrške na način da me neko nauči kako da koristim tehnologije koje su se pojavile u zadnjih 20-30 godina koje dosta bi mi olakšale kao slijepoj osobi taj obrazovni proces da je postojala kratko rečeno ta razumna prilagodba u mom slučaju onda bi se to moglo nazvati inkluzijom. Ovako radi se samo o integraciji. Nasuprot podršci koju pruža porodica djeci sa invaliditetom, oni koji bi zaista trebali pružati podršku jesu u stvari institucije sistema. Sistem bi trebao pružati podršku. Država bi trebala pružati podršku. Pa ne bi jedno slijepo dijete moralo iz svojih skromnih sredstava, odnosno sredstava svojih roditelja nabavljati skener kako bi moglo skenirati potrebnu literaturu, nego bi mu skener kupila država ne bi opet kažem slijepo dijete zato što mi je najlakše bila sam u toj situaciji, odnosno roditelji slijepog djeteta morali se dovijati na razne načine da svom djetetu omoguće da ima računar sa govornim programom kako bi moglo jed, rav, ravnopravno da, da radi i da uči, nego bi te govorne programe obezvjeđivala država kao podršku u nastavi. Da nam svi koriste računare u obrazovnom procesu. Da bi dijete sa invaliditetom, slijepo dijete, moglo koristiti računar u obrazovnom procesu, on mora biti opremljen govornim tehnologijama. Nažalost, nemam saznanja da je to slučaj da sistem, da država obezbjeđuje taj vid podrške ta podrška, snalaženje, požrtvovanost, razumijevanje potreba djece sa invaliditetom još uvijek je ostavljeno porodici, a država je amnestirana, a ne bi trebalo tako da bude. Poštujmo osnovno ljudsko pravo djece i mladih s invaliditetom na kvalitetno inkluzivno obrazovanje. Probudi se!